Taksido, šta je to Taksido? Taksido je mali, besplatni online program za pravljanje oblaka od riječi. Evo ga, uđemo u tražilici, napišemo Taksido, uđemo u program, kažemo create ili napravi, pričekamo trenutak. Ovo je polazišna stranica za pravljanje, a ovo je oblak od riječi koje nam oni već predlažu kao uzorak. Tu su samo dvije riječi, zemlja i majka. Ja želim upisati svoje riječi. Evo, sa copy-paste ili upisivanjem upišem riječi od kojih želim napraviti svoj oblak. Mogu upisati puno riječi, a mogu, kao što ste vidjeli ono na početku, mogu to biti dvije riječi samo. Evo, on predlaže da to izgleda ovako, meni se to nikako ne sviđa, idem vidjeti što mogu promijeniti. Ovo su dakle moje riječi, ali želim druge boje, još neke druge boje, ove imaju podlogu i ove imaju podlogu, razne podloge, ili želim druge fontove. Neki fontovi imaju hrvatske znakove, neki nemaju, a ne sviđa mi se ni ovaj oblik. Evo, ja bih recimo željela imati loptu od riječi. Kliknem. Malo pričekam. I evo, ovo je moja lopta. Mogu tu u toj lopti opet i dalje mijenjati i boje, i slova, i podloge, ne znam šta. Samo svaki put kliknem na ono što želim. Sad sam poželjela ima drukčije složene riječi. Dakle, da su mi sve vodoravne. Mogu imati naravno vodoravne i okomite riječi. Evo, to ćemo sad vidjeti. To je sad tako složeno. I opet mogu u beskraj se igrati da mi ostanu tako složene riječi, ali da bude drugi uzorak, druge boje, druga slova i slično. Da, ima fontova koji su onako štreberski, ima fontova koji su vrlo otkačeni, dizajnerski, neobični, nemaju svi hrvatske znakove, iako tu dolje ova dva crvena znakića koja vidite na dnu fontova, oni su rekli da se može prilagoditi lokalnome pismu. Evo, to otprilike izgleda ovako. Dakle, igrati se možemo u beskraj. Zašto služi Taksido? Taksido je zapravo ista vrsta programa kao što je i Wordle. Vidjeli ste Taksido, a pogledajte sad Wordle. U Wordle vam je objašnjeno kako se može sjajno koristiti u nastavi. Sve što je rečeno o Wordle i primjeni u nastavi odnosi se i na Taksido. Dakle, na sajt s Google.com, sajt s prijateljivanje, imate puno filmića, među njima je filmić o Wordlu, pogledajte pa se uvjerite.